Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik. Ove teme ga otvaraju. Na posljednji počinak ispraćen Darko Pajičić, hrvatski branitelj koji je preživio rat, a stradao pred policijskom postajom. U očekivanju službenih ocjena makroekonomisti tvrde da BDP raste i treće tromjesečje zaredom, kako će se to odraziti na hrvatske građane i hoće li se konačno bolje živjeti. U vikend akciji prikupljanja namirnica za božićne pakete siromašnima pokriveno 65% planiranih potreba. Na posljednji počinak ispraćen je Darko Pajičić, hrvatski branitelj koji je preživio rat, ali stradao pred policijskom postajom od premlaćivanja. Odmah nakon pokopa na mjestu premlaćivanja Pajičića, članovi Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara javno su istupili. U svojoj reakciji najoštrije su osudili premijera tehničke vlade Zorana Milanovića i ministra unutarnjih poslova Ranka Ostojića, prozvavši ih odgovornima za smrt Darka Pajičića izazvanom, kako su rekli, policijskom brutalnošću. Darko Pajičić, hrvatski branitelj, stradao pred policijskom postajom u Vukovaru prije gotovo 2 godine, preminuo je od posljedica zadobivenih ozljeda. Na današnjem sprovodu okupila se obitelj, prijatelji, suborci, ali i vrh Hrvatske demokratske zajednice predvođenih Tomislavom Karamarkom. Nakon posljednjeg ispraćaja članovi Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara organizirali su obraćanje medijima ispred mjesta na kojem je nesretni Pajičić zadobio teške ozljede, od čijih posljedica je i preminuo. Tomislav Josić prozvao je čelne ljude vlade, premijera Zorana Milanovića i ministra unutarnjih poslova Ranka Ostojića na odgovornost za smrt Darka Pajičića. Ranko Ostojiću, jesi li ti ubojica Darka Pajičića? Zorane Milanoviću, jesi li ti ubojica Darka Pajičića? Ne treba provesti hajku na Sašu Sabadoša, tog milicajca u Hrvatskoj odori. Njega treba samo procesuirati prema važećim zakonima, pogotovo po kaznenoj odgovornosti. Ako nekoga treba procesuirati, onda treba provesti hajku na Ranka Ostojića i Zorana Milanovića. Njihova politika i zapovjedi i propusti otjerali su mnoge u grob, tako i Darka Pajičića. Nakon što ga je gotovo na smrt osakatio Saša Sabadoš, postao je štićenik Ranka Ostojića i Zorana Milanovića. Štiteći njega, štitili su svoju politiku protuustavnog i protuzakonitog ćiriličenja Vukovara i zlostavljanja hrvatskih dragovoljaca i branitelja. Josić je istaknuo kako se nada da će nova hrvatska vlada imati hrabrosti i odlučnosti procesuirati dva najodgovornije čovjeka za, kako kaže, smrt Darka Pajičića. Ranko Ostojić i Zoran Milanović nose Darka Pajičića na duši. I sukladno nakaradnim zakonima i nakaradnoj politici koja u Hrvatskoj vlada već 20 godina, oni neće odgovarati za to. Opet će poći udari na one koji istinu izgovaraju. Sloboda govora u Hrvatskoj vlada samo za one koji govore u svrhu provođenja politike koja u Hrvatskoj vlada zadnjih 20 godina. Za sve druge ta sloboda trenutno prelazi u zabranu, represiju, utjerivanje straha, ugrožavanje egzistencije ili smrti, kao što je u slučaju našeg suborca Darka Pajičića. Josić je zaključio kako unatoč ušutkavanjima i proganjanjima ne namjeravaju prestati govoriti istinu, ali da se u narodu ipak stječe dojam da su mjesta agresora i pobjednika u potpunosti zamijenjena. U nastavku o drugim temama. Imamo li osnove početi razmišljati o dolazećim boljim vremenima? Stanovitu nadu daju procjene makroekonomista koji tvrde da je BDP u trećem tromjesečju 2015. rastao i to za oko 2,2%. Da bi se moglo govoriti o izlasku iz krize, BDP mora rasti upravo 3 kvartala zaredom. Precizni rezultati trebali bi biti poznati krajem tjedna, ali već sad je izgledno kako je zabilježen rast između 1,6 i 3%. Moglo bi to biti najbolji pokazatelj još od predrecesijske 2008. na koje su utjecale povećanje investicija, izvoza i potrošnje. Rast potrošnje za oko 2,2%, izvoza za 10,5%, industrijske proizvodnje za 4% i investicija za 0,8% doveli su do rasta BDP-a u trećem tromjesečju za oko 2,2%, procjenjuju makroekonomisti. No brojke su jedno, a stvarnost nešto sasvim drugo. Što da živim bolje? Nemam osjećaj da živim bolje, ali ni da lošije, onako. Konstantno 50 godina isto. Vrhunski ekonomisti kažu da bez rasta od 4,5% nema, a to je daleko ispod toga svega. Iako su ovi to napuhali neki, oni su to napuhali, ali toga nema. Ne mislim da živimo bolje, još ja mislim gore. Više štedimo i manje si možemo priuštiti. Imate li osjećaj da živite bolje nego isto vrijeme prošle godine? Imam. Ima. Da, živim bolje. Ne. Nije sigurno bolje. Da, dosta to je lošije.
Da li ima rasta, ne rasta, to stvarno ne znam. Ni slučajno. Ničem to nisam primijetila. Možemo se samo nadati da će biti bolje. A sad nije, sad ne primjećujem neku razliku. Povećanjem bruto društvenog proizvoda podrazumijevamo da bi trebalo i zapošljavanje da bude u što većem broju, znači da bude pad nezaposleni, da standard građana bude nešto bolji. To u ovim krajevima Slavonije i Baranje se još uvijek ne osjeti. No sindikalisti i sami provode razne istraživanja, a neki pokazatelji ipak daju razloga za optimizam. Graditeljstvo je upravo bilo to koje je najviše stradalo, znači firme su doživjele velika otpuštanja, gubitak poslova i tako dalje. Sada se tu po izvješćima koji su povjerenici dali, ovako optimistično jedno izvješće, znači firme rade, isplaćuju plaće, djeluju, nemaju problema sa poslovanjem, one koje su opstale. Uzrok pozitivnih pokazatelja Kopić pronalazi u reformi porezne politike koja je omogućila lakše poslovanje i povećala potrošnju građana, no ujedno se i plaši reformi koje bi trebala provesti iduća vlada. Svi podaci govore da je u svim tim javnim službama neophodno provesti reforme, državnim i javnim službama, a sve ono što se da iščitati iz onih koji predlažu te reforme su velika otpuštanja radnika. Otkazi ugovora o radu svakom su sindikalistu teško prihvatljivi, ali ako ih već mora biti, Kopić apelira na dobro promišljeno i pravedno postupanje prilikom otpuštanja. Otpuštanje starijih radnika, otpuštanje radnika koji imaju uvjete za neke prijevremene mirovine. Nemojmo zaboraviti da u tim službama ima radnika koji ispunjavaju čak uvjete i za mirovine, ali drže ta radna mjesta. A svi se busamo, dajemo, mičimo stare, stavljamo mlade, pružimo šansu mladima. Pritom ne smijemo zaboraviti na realni sektor, koji je u Hrvatskoj po mnogo čemu potpuna suprotnost javnom. Danas radite, sutra ne radite, gdje imate 20-30% zaposleni sa ugovorima na određeno vrijeme, to znači jedna neizvjesnost, da imate sve moguće vidove gdje se radnik iskorištava i radi cjelodnevno za minimalnu plaću, a on i odatle jedino možemo dobiti prihode da bi svi drugi mogli živjeti. Trenutno najveći problem Hrvatske je javni dug i njegova otplata. Kako bi spriječili grčki scenarij, potrebno je podhitno provesti promišljene i pravedne reforme u javnoj upravi, olakšati poslovanje realnom sektoru, ali doći do ušteda kroz maksimalno iskorištavanje europskih fondova. Kako se i očekivalo, završetak sezonskih radova rezultirao je rastom nezaposlenosti i na području regionalnog ureda Osijek Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, gdje je krajem listopada evidentirana 31.288 nezaposlenih osoba, odnosno 5,4% više nego u rujnu. No dobra je vijest kako je to istovremeno gotovo 10% manje nego u listopadu prošle godine, što govori da je negativan trend povećanja nezaposlenosti ipak zaustavljen. Sezona na Jadranu bila je vrlo dobra, posao je pronašlo približno 3000 ljudi. Listopad, studeni i prosinac svake su godine najkritičniji mjeseci kada je u pitanju nezaposlenost. Osim što završava građevinska sezona te radovi u poljoprivredi, vraćaju se i radnici koji su radili kao sezonci na Jadranu. Stoga ne čudi da je i brojka evidentiranih u Osječkom uredu skočila u odnosu na rujan za 5,4%. Ipak ovogodišnja turistička sezona trajala je duže, pa su uglavnom svi zadovoljni. Negdje otprilike da na razini brojčano što se naše evidencije tiče kao i prošle godine. Međutim, moramo tu uzeti u obzir da je određen broj sezonaca išao i na drugačiji način nego prethodnih godina. Postoji ova mjera stalni sezonac, tako da je jedan broj ljudi zaposlen zapravo stalno kroz taj projekt. Tako da procjenom je više ljudi bilo nego prošle godine. A ta brojka prelazi 3000 osoba, što je približno i limit naše županije. I još jednom potvrda da Slavonci, dobri radnici, traženi kod poslodavaca. No na zavodu kroz anonimnu anketu provjeravaju i kako su radnici zadovoljni. Obrađivat ćemo sad još tijekom 12. mjeseca i ankete da bi sljedeće detalje mogli procijeniti njihovo zadovoljstvo, da li su zadovoljni životom tamo, radom i tako dalje, koliko su nezadovoljni, šta ih muči, šta je dobro, šta je bolje nego prije i tako dalje. To je
anketa koju mi radimo već godinama, pa uspoređujemo podatke. Čini se kako Hrvatska doista izlazi iz krize, no to je još uvijek vrlo sporo. Na osječkom primjeru to izgleda ovako. Od približno 114 tisuća radno sposobnog stanovništva, krajem listopada evidentirano je 31.288 nezaposlenih osoba. Trendovi više nisu tako oštri i nije toliki pad. Recimo u odnosu na 2014. godinu, zaposlenost je veća, broj zaposlenih, a broj nezaposlenih je manji. I to zbrojeno postotno nekakvih 10% je. Dakle, to su oni pozitivni trendovi. Poslova u ponudi uvijek ima, no i tu je došlo do znakovitih promjena. Nažalost, svi oni koji su nezaposleni htjeli bi da je ponuda poslova što šira, da su to poslovi na neodređeno vrijeme, međutim, to je već godinama više nije tako. Većina poslova su danas na određeno vrijeme. Ugovori o radu sa normalno terminski. Malo optimizma ulijeva mjera za mlade. Neplaćanje jednog dijela doprinosa poslodavaca za mlade ljude do 29 godina za koje se onda ne plaća zdravstveno osiguranje i taj set zapravo davanja na plaću prvih 5 godina kada dobije ugovor na neodređeno vrijeme, mislim da je to mjera koja je dala efekta i da se to vidi. Loša je vijest da je nastavljen trend povećanja broja nezaposlenih fakultetski obrazovanih osoba, no na zavodu to pojašnjavaju činjenicom da je riječ o novoprijavljenim osobama te da je to uobičajeno za ovo doba godine. Tijekom vikenda, kao što smo i mi najavljivali, u dijelu trgovačkih centara u Osijeku organizirana je humanitarna akcija kojoj je cilj bio prikupiti prehrambene artikle za socijalnu samoposlugu. Akcija je naišla na izvrstan odaziv kod Osjećana, te su prikupljene čak 3,5 tone hrane, što će zadovoljiti 65% potreba za planirane božićne pakete. 891 kg brašna, 585 kg šećera, 569 kg tjestenine, 704 litre mlijeka. Samo je dio svega prikupljenog tijekom ovoga vikenda u nekoliko osječkih trgovačkih centara koji su se odazvali na poziv gradske uprave i udruge Rijeka Ljubavi i omogućili da se u njihovim trgovinama prikupljaju donacije građana. Vrlo zadovoljni postignutim rezultatima, imamo veliku potrebu i želju zahvaliti se prvenstveno građanima na velikom odazivu. Skupljeno je oko 3,5 tone hrane, gdje će biti to zadovoljeno skoro 65% planiranih paketa za 800 obitelji tijekom prosinca. Na novinarski upit zbog čega akcija nije duže trajala, jer Osječani su još jednom pokazali visoku razinu osjetljivosti, Kristić je pojasnio kako ne žele preopteretiti sugrađane. Naime, ova je akcija planirana kvartalno, a samoposluga ima i druge načine punjenja. To su Europski socijalni fond, to je Ministarstvo socijalne politike i mladih, jedan projekt koji smo prijavljivali zajedno sa udrugom Rijeka Ljubavi, ali to su također i povremeni što stalni donatori koji pune socijalnu samoposlugu i police i to su u budućnosti očekivanja dakako stalnih donatora sukladno novim izmjenama zakonskih akata i pravilnika vezano za ukidanje PDV-a na sve donacije, tako da tu očekujemo zasigurno stalnije, sigurnije i učestalije punjenje socijalne samoposluge. Kroz socijalnu samoposlugu godišnje prođe više od 100 tona hrane, što je u protuvrijednosti oko 1 milijun kuna. Kristić je iskoristio prigodu da podsjeti i na ostale socijalne programe koje grad Osijek provodi, a za koje godišnje izdvaja između 16 i 18 milijuna kuna, što je trostruko više od zacrtanog zakonskog minimuma. Jedno od prava aktualno ovih dana jesu troškovi ogrijeva. Ove godine oko 450 korisnika podnijelo zahtjev. Većina ogrijeva je već isplaćena. Tu nam je partner Hypo banka gdje isplaćuje taj novac 950 kuna za svaku obitelj koja se grije na drva bez naknade. Tu imamo otprilike oko 10% povećanja korisnika, što je znači veća olakšica za sve one koji su u programu. Kristić je najavio i ove godine kako će djeca iz socijalno ugroženih obitelji dobiti božićne paketiće koji će se dijelom sastojati od slatko-sladnoga programa, dok će dio biti u novcu. Iz gradske su uprave uputili veliku zahvalu svim Osječanima koji svojim darovima pomažu rad socijalne samoposluge. Idemo u Vukovar, gdje su vijećnici na sjednici gradskog vijeća većinom vremena bavili se izvješćima o radu dječjeg vrtića Vukovar 1 i Vukovar 2. Ove dvije ustanove zajedno polazi 672 mališana. A kako se moglo čuti, veliki su planovi i za novu obrazovnu godinu. U dječjem vrtiću Vukovar 1 s velikim nestrpljenjem očekuju dovršetak proširenja objekta na Mitnici, kojeg trenutno polazi više od 120 djece, iako je projektiran za njih tek 60.
Briga za najmlađe jedan je od prioriteta modernog društva, a svjesni su toga i na Gradskom vijeću Vukovara, pa svake godine jedan dio sjednica posvete radu predškolskih ustanova. U Dječjem vrtiću Vukovar dva proteklo razdoblje posvećeno je usklađivanju formalno-zakonske regulative, što je ostavilo prostora za potpuni zaokret u novoj obrazovnoj godini. Mi smo za ovu godinu planirali podići kvalitet rada Dječjeg vrtića Vukovar 2 i to posebice u onom dijelu koji se odnose na programsku koncepciju. Dakle, koliko god prošle godine smo jako puno radili na ustrojavanju vrtića prema zakonskim odredbama. Dječji vrtić Vukovar 2 trenutno radi u dva objekta sa 29 zaposlenih osoba. Tu negdje između 136 i 138. Dakle, ja očekujem da ćemo mi i ove pedagoške godine uspjeti održati broj djece koje smo imali i prošle godine. Prije 17 godina Dječji vrtić Vukovar 1 počeo je raditi sa tek dva djeteta u skupini. Danas ih u četiri područna objekta ima čak i više od trenutnih kapaciteta. 2014. godinu završili smo sa 495 djece. Na sreću, ono što moram reći, da u 2015. i 16. imamo 536 djece i još 50-ak djece na čekanju. 2016. bit će u znaku djece, no i samih odgojitelja. Nastaviti pozitivno poslovati, što nam je zaista u cilju pružiti djeci maksimalno, jer djeca su budućnost našeg grada. A puno ulagati u obrazovanje odgojitelja, jer odgojitelji su ti koji nose struku. U Dječjem vrtiću Vukovar 1 tako se traži mjesto viša, situacija je posebno kritična na Mitnici koja je projektirana za 60, a sada je pohađa čak 120 mališana. No uskoro bi taj problem trebao biti riješen. Ono što je dobro da je pokrenut projekt proširenja Mitnice i vjerujem da ćemo sve popuniti ponuđene kapacitete. Dogradit će se 5 jedinica, 3 vrtičke i 2 jasličke, a sve će financirati Korpus inženjera zapovjedništva američkih oružanih snaga. A povodom blagdana Svete Cecilije u Petrijevačkoj crkvi Svetog Petra svečanim je programom obilježen velik i vrlo značajan jubilej, 100. godišnjica pučkog crkvenog pjevanja u općini Petrijevci. Župna crkva Svetog Petra u Petrijevcima izgrađena je 1754. a u njenoj, kao i povijesti njenih župljana, jedno od najznačajnijih mjesta pripada Josipu Bemu. Cijelo stoljeće u Petrijevcima se organizirano njeguje pučko crkveno pjevanje i to prema pjesmarici nazvanoj Organista Josipa Bema. U svesrednu podršku općine i župe Svetog Petra, programski nositelj obilježavanja 100. obljetnice pučkog crkvenog pjevanja bila je vokalna skupina Morsela iz Petrijevaca. Crkva Svetog Petra je napravljena 1754. godine. Evo, proslavili smo prije neko vrijeme i 250 godina crkve, međutim ovo je isto vrijedno spomena da evo prvo crkveno pjevanje organizirano gdje ime gospodin Josip Bem prije 100 godina napisao jednu kajdanku gdje se nalaze sve po notama crkvene pjesme koje se pjevale u Petrijevcima, a njih je negdje oko 190. Ženska vokalna skupina Morsela upravo izdala nosač zvuka s crkvenim pjesmama pod nazivom Ptičice lijepo pjevaju. Meni je osobito drago što su same članice inicirale cijeli ovaj projekt i na neki način zaustavile taj proces koji se počeo događati, a da je nakon desetljeća izvođenja ove glazbe iz ove pjesmarice postupno došlo do određenih varijacija, melodija, ritma i slično, pa smo mi odlučili zapravo snimiti CD i na neki način to zaustaviti u vremenu, trenutak. To zaista nije mala stvar za jedno mjesto, imati jednu ovakvu lijepu i dugu tradiciju i zaista mi je drago što smo sada u tome i uspjeli. U svečanom obilježavanju 100. godišnjice crkvenog pučkog pjevanja Petrijevčankama su se priključili njihovi brojni i dragi gosti iz cijele županije. Osim duhovne glazbe bavimo se i obradama tradicijskih napjeva, dakle i zabavne glazbe i sve ono što nas zapravo zabavlja. Sve su to žene koje dolaze na probe, prije svega zato što vole glazbu, zato što u tome uživaju sa puno entuzijazma. Naše gošće su došle iz Aljmaša, iz Barenskog Petrovog sela. Vidjeli ste i sami tijekom koncerta u prekrasnim, raskošnim narodnim nošnjama i uljepšale ovu našu veliku obljetnicu. Cijeneći iskazanu ljubav i entuzijazam prema crkvenom pučkom pjevanju, sigurno je kako će ono u Petrijevcima trajati još stoljećima. Ko
Košarkaši Vrijednosnica Osijek poraženi su u 8. kolu A1 Hrvatske lige na gostovanju u Velikoj Gorici od domaćeg sastava Gorice tek nakon produžetka rezultatom 103-107. Nakon 40 minuta igre bilo je neodlučeno 87-87 da bi u petominutnom produžetku Goričani došli do konačne pobjede. Osječki trener Vladimir Krstić imao je 4 raspoložena igrača, Diminića s 27 poena i 10 skokova, Pandurića s 20 poena i 11 skokova, Ušića s 19 poena i 6 skokova te Aljošu Šarca s 18 poena i 9 asistencija. Ali to nije bilo dovoljno za izbjegavanje 5. ovosezonskog poraza na gostovanjima. U 9. prvoligaškom kolu osječki će košarkaši u subotu 28. studenog ugostiti momčad sinjskog Alkara. Još o vremenu. Zadnji dani studenog nose najavljeni vremenski obrat i dolazak hladnijeg vremena primjerenog dobu godine. Sutra nas tako očekuje umjereno do pretežno oblačno i hladno vrijeme. Snijega će u prvom redu biti u gorskim područjima, dok će u nizinama unutrašnjosti uglavnom padati kiša i to u prvom dijelu dana. Osjet hladnoća na kopnu će dodatno naglašavati vjetar sjeveroistočnog smjera, temperature u silaznoj putanji. Ujutro će se kretati od -3 do -2 u Slavoniji oko Nišćice, dok će se danju u Slavoniji mjeriti tek 4 stupnja Celzijeva. S prognozom stigo smo do kraja dnevnika. Ostanite u nastavku s programom Osječke televizije. Doviđenja.